Dobro večer, ovo je 24. Linux tutorial, ovaj put nastavljam priču iz prošle epizode gdje sam pričao o kriptovanju pojedinačnih fajlova. Čak sam pomenuo i kriptovanje više fajlova i, i također moguće uz pomoć arhivera kriptovati i, i ceo folder. Međutim, to, je, to, to zna da bude nepraktično jer da biste koristili te fajlove morate ponovno da ih dekriptujete i ako želite ponovo da ih e, zaštitite, morate ponovo da ih kriptujete i eventualno da brišete originale. Taj način je malo nepraktičan, pogotovo ako imate više fajlova koje trebate da kriptujete. E, tu na cenu super program VeraCrypt, to je u stvari na neki način e, nastavak projekta TrueCrypt. TrueCrypt je radio istu stvar s tim što je davno presao da se razvija pre par godina. I e, umeđu vremeno su otkriveni neki bezbednostni propusti u samom TrueCryptu, tako da VeraCrypt je nastavak tog, na neki način nastavak tog projekta i ispravljeni su ti bezbednostni propusti i dodate neke nove stvari i također i VeraCrypt se aktivno razvije. To je open source projekat. Ovdje u download sekciji možete preuzeti e, verzije za više operativnih sistema, dakle to je Windows verzija, Linux verzija, Mac OS X verzija i tako dalje i source kod naravno. Također klikom na, na ovaj ovdje veracrypt 1.18a bundle možete preuzeti sve fajlove za sve operativne sisteme. Evo ovako izgleda veracrypt, dakle skoro identično izgleda kao i True Crypt, samo što je ovdje drugačije logo. Uh, ovdje možete mountovati do 64, da tako kažem, kriptovana kontenera. Odnosno, prenošu nas i dalje priču da vam prvo objasnim kako Veracrypt radi. Dakle, u prošloj epizodi smo kriptovali pojedinačne fajlove ili selektovali nekoliko fajlova ili ceo folder. Međutim, za neki mm, svakodnevni rad to je malo nepraktično jer da biste mogli da radite sa, sa tim fajlovima i da im pristupite, morate prvo da ih dekriptujete pa onda ponovo da ih kriptujete i tako to je, to je malo nepraktično. E, Veracrypt u stvari napravi ili virtualni kontejner ili kriptuje cijelu celu particiju ili recimo ceo disk na primjer USB flash možete da kompletan kriptujete sa VeraCrypt možete eksterni hard disk da kriptujete particije i tako dalje. Također možete praviti virtualne kriptovane diskove, to su u stvari kontejner failovi koji se mountuju kao m, običan disk i ponašaju se kao običan diskome um, ja, normalno pri dovoljno Da on je samo jedan dokucat u šifru u VeraCrypt kad mountujete taj virtualni kontejner ili nadalje se ponaša kao taj virtualni kontejner ili kriptovane particije ili USB flash se ponašaju kao, kao, kao normalan disk. Dakle, sad ću ovdje Slot 1, kliknut ću na Create Volume, isključimo operu, nije još potrebna. E sad, ovdje imam izbor Create Encrypted File Container ili Create a Volume Within Partition Drive. Dakle, ako, vam, ako želite da kriptujete USB flash ili eksterni hard disk ili neku particiju, koristite ovu opciju. A ja ću da vam prikažem u ovom tutorialu kako se radi sa pravljenjem e enkriptovanog file containera. Dakle, izabrat ću opciju ovdje, kliknut ću next. Sad ovdje imamo dve opcije. Imamo standard, standard VeraCrypt Volume i Hidden VeraCrypt Volume. Standard VeraCrypt Volume pravi uh, jedan normalan kontejner gdje ukucate šifru i napravi se, napravi se taj kriptovani kontejner file. Hidden uh, radi duplu stvar, dakle prvo napravi jedan veći kontejner, i onda unutar tog standardnog kontejnera napravi i skriveni kontejner. S tim što morate da, da postavljate šifre i za jedan i za drugi koje moraju da budu različ, različite šifre. E, zašto raditi? O, na primjer, vam neko recimo ovako i prisilim vas da date šifru od vašeg kriptovanog kontejnera. E, ja ću reći, izvidite gospodine, nemam tajne dokumente, evo otvorit ću vam ovaj kriptovani file i ukucati u šifru za takozvani spoljni uh, e, vera crypt volume i šta on tu ima da vidi vidi samo najbitne fajlove dok recimo u ovom hidden kontejneru se nalaze tajni planovi e sad kako to praktično izgleda dakle napravit ću ovdje jedan hidden vera crypt volume kliknut next ovdje ću da izaberem lokaciju gdje će da se nalazi. Ukucat ću, na primjer, da se zove bla bla. Kliknut ću na save. Zatim kliknut ću next. I izabrat ću neki od algoritama. Na primjer, najde recimo ovaj algoritam i kliknut ću next. Zatim ću izabrati količinu memorije koje će taj, taj kontejner da zauzima, dakle, to otprilike kao veličina diska vašeg, dakle, kliknut ću sad recimo, neka bude recimo, aj na primjer, 128 MB, na primjer, kliknut ću na next i ovdje pravimo šifru za outer value, na primjer, ukucat ću šifru recimo ovako nešto, preključno na display i password, da vidite, obična šifra, ništa je posebno. Ajde, dodat još i 1, da ne bude. Kliknut ću na next. Ovdje piše da se kratke šifre lako krekuju, ali nije bitno za potrebu tutoriala je sasvim ok. I sad uh, se kreira taj outer value, s tim što ovdje morate da pomerate miša po nekom, onako nasumično pomerajte miša da se, da se odrade neke stvari u pozadini koje su bitne za enkripciju. Zatim kliknete na format i sačekajte da se odradi formatiranje. Evo vidite. Formatiranje je završeno. E sad ovdje mi traži administratorsku šifru ili sudo šifru. Ukucat ću moju šifru naravno koju koristim u Linuxu. Ali to traži samo prvi put u toku sesije. Zatim kliknut ću na next. I... Zatim sad pravimo hidden volume, to jest skriveni deo. Kliknut ću na next, ovdje također birate algoritam, neko ostane ovaj isti, kliknut ću na next, ovdje birate veličinu, dakle maks, ovdje vam piše da je maksimalno količina 126 so MB, smanjit ću malo, stavit ćemo na so 120 MB. S tim što morate paziti kada kopirate failove u, u tzv. outer volume, ne smijete da pređete, ne smete da sa količinom, jer kao što vidite ja sam napravio 128 so MB za outer volume i 120 so MB za hidden volume. Ako tih 8 MB premašimo u auto valjumu, bit će u ovaj hidden valjum i nećete moći nikako da vratite te, te, te odatle, tako da budite tu obazrivi. Kliknut ću na next. E, ću yes. I ovdje kucam šifru. E, recimo oko sam s šifru, samo da se razlikuje od, od, one, od one, za outer value, pošto mora da bude različita. Kliknut ću na next. Opet upozoravam da su kratke šifre, da, da se kratke šifre lako krekuju, nema veze za potrebe ovog tutoriala sve okoje. Ovdje i file system u kojem će da se formatira ovaj hidden volume. Ako koristite Linux, izaberite neko od ovih X2, X3, X4. Ako koristite uh, Windows i Linux, uh, Onda, ako planirate da, da otvarate ovaj file i u Windowsu i Linuxu, onda koristite FAT, odnosno NTFS, pošto je Linux podržava i NTFS i FAT. Dakle, kliknut ćemo na FAT zbog kompatibilnosti i kliknut ćemo na Next. I zatim opet isto nasumičnom pomerom miša u ovom prozoru ovdje. Možete i odmah kliknuti na Format, ali što duže pomerate miša, to je bolja, bolja enkripcija. Sad da ću da kliknuti na Format. Ok, i kliknut ću next dodati. E sad, sada ću da mountujem. Ja samo prvo da vam prikažem, evo ga ovo je ovdje ovaj, file bla bla. Sada ću da mountujem taj file, kliknut ću na select file. Znači u kom se folderu nalazi. Evo ga ovdje, bla bla, kliknut ću na open. E sad, kada mountujem te, oni takozvani, Outer Value, Dakle, sad kucam šifru za onaj Outer Valium, kliknut ću samo na OK. Dakle, kucam šifru, na OK i evo, vidite, ovdje se pojavi ovaj uređaj i vidite ovdje nema ništa. I sada ću ja da stavim recimo ove nebitne dokumente ovdje da iskopiram. E, dakle, iskopirali su se ovdje i kao što vidite ovdje, ovo se ponaša najnormalnije kao i svaki drugi disk. Sada ću da unmountujem ovaj outer volume. Dismount, to je dismount. I kliknut ću na mount ponovo, pošto je već ovdje zapamtio što ja sam posljednje koristio. Koji je posljednji file container. Kliknut ću na mount i kliknut ću sada šifru za hidden volume. Dakle, ovo mi je šifra za hidden volume. Kliknut ću na OK. I onda ćemo da sačekamo da se mountuje. E sad ovo se mountovalo prilično dugo. Ako želite da ubrzate mountovanje, upotrebite... Pokazat ću vam koju opciju da U svakom slučaju sada ću da Iskopiramo ove tajne planove ovdje. Da su ove tajne fajlove. Evo, iskopirani su ovdje. I, e, dakle, sad možete najnormalnije to da koristite. Evo imate i ovdje, imate... Uh, to vam je 126 MB volume, dakle, tu vam se nalazi ovaj folder i možete da otvarate fajlove najnormalnije. I sada je mountovan ovaj hidden folder. E sad, da ću ovaj dismountujem. I naravno možete da editujete fajlove bez problema. Evo, kad sam već otvorio fajl, dakle ovo su kredit za ove ovaj slike, dakle, s kojih sajtova ja sam preuzeo i sada recimo kliknemo ovdje na, na dismount. E sad zamislite se, scenariju, dođe ovako neko i kaže hej buđevi, ajde otvori taj, otvorite tajne dokumente u tom kriptovanom kontejneru. Ja kažem dobro, evo gospodine sad ću. Kliknem na, izaberem ovaj moj kontejner, kliknem na mount i ukucam šifru za za outer value i nema ja, pogledajte gospodine, nemam ništa ovdje od tajnih dokumenata. nema ja, pogledajte ovaj text file, ja, dakle, evo su o, s ovih adresa preuzove slike pingvina, ja, kao što vidite gospodine, ovdje nema ništa. I on, ka, i on će reći dobro u redu, izvinite što vas njavim. I kad vam trebaju oni vaši baš tajni fajlovi, kliknete na mount, ukucate šifru za hidden volume, sačukate da se mountuje. I evo posle nekog čekanja ovaj hidden volume se mountovao i vidite možete normalno da ga koristite kao i svaki te fajlove kao mi svakog drugog, kao u svakom drugom folderu odnosno mountovanom mountovanom drive recimo da li korist USB, flash ili što god. S tim što vi ovaj faj možete da iskopirate u, na flash ili ga nosite sa sobom sa fl na flashu i da koristite ovo bilo gdje da imate zaštićene fajlove, zaštićene osjetljive fajlove u slučaju ako izgubite flash da ne može svako da otvori kako da ubrzate ovo mountovanje. Dakle, pomoći iz mount, kliknut ću na mount. Uh, dakle, za hidden volume, Pošto što obično mountovanje hidden valijuma traje malo duže. Dakle, ako znate ovaj PKC5, ja obično koristim ovaj SHA 512 i umjesto auto detection kliknite na odmah na ovaj 512 i kad kliknete na OK, mountovanje će da ide mnogo brže. Sad, ako ste koristili neki drugi hash algoritam, onda koristite i taj drugi hash algoritam koji ste koristili prilikom kreiranja hidden valijuma i eto. Dobro došli ste do ponovno vaših tajnih fajlova Eto. Još samo da napomenem da je korisno štiklirati opciju Never Save History, tako dakle, da i u settingsu imate još nekoliko opcija. Preporučujem da ništa ne dirate ukoliko ne znate što radite. No što je eventualno da uključite ovu opciju ovdje Wipe Password Cache, da se Aj, po, pošto se Veracrypt prozor zatvori, ovdje Mount opcije, tu ništa, nema potrebe da dirate, ukoliko ne znate što radite, i samo klikte na OK. I to je to, dakle, završio sam sa sesijom, dismount i file dismount -om. Eto, toliko za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.